Poštovane gledateljice i gledatelji, malo neobična tema za ovu kriznu situaciju u Hrvatskoj, zašto su izvrsni u svom poslu i kako danas u ovom vremenu krize stvarati i promicati izvrsne rezultate, izvrsne tvrtke i pojedince. Koliko su nam važni takvi vrijedni ljudi, učenje, znanje, kreativnost i opće dobro zajednice, večeras u Pulsu Hrvatske. To je i naša adresa, puls.hrvatske@hrt.hr. Za vaša kratka pitanja, molim vas, ne dugačke komentare, tako da naša Ruža Ištuk može što više pročitati tijekom emisije, da čujemo što više vaših pitanja, da naši vrijedni gosti mogu odgovoriti. A evo ko je s nama, profesorica doktorica Iva Dekaris Medicinskog fakulteta u Rijeci i medicinska ravnateljica Klinike Svjetlost. Hvala vam lijepa, vi ste i predsjednica Udruženja europskih očnih banaka. Kad ste sve to stigli, ne znam, ali predstavljamo vas izuzetnu i izvrsnu osobu koja je uspjela, evo, u različitim područjima rada napravili sjajnu karijeru. Gospodin Ivan Milčić je predsjednik uprave Končar Energetski transformatori, sjajne tvrtke, velikog izvoznika. Ništa drugo ne radite nego izvozite na sve kontinente, 97% vaše proizvodnje. Malo radite u Hrvatskoj, ide vam sjajno, iako je kriza i u Hrvatskoj i svijetu. Dobro večer. Dobro večer vama i gledateljima. Hvala lijepo što ste s nama. Gospodin Davor Krpan je direktor proizvodnje Dokinga, također izvrsnog izvoznika. Izvozite strojeve za razminiranje, robotizirane strojeve, imate inovacijske proizvode. Dakle, radite također na svjetskom tržištu i nemate problema. Dobro večer. Dobro večer vama. Gospodin Nikola Aleksandar Mališ, sjajan srednjoškolac, sjajan student, studira pravo u Zagrebu. Položio je među 4,5 tisuće kandidata zapravo upis na američkom koležu u Švicarskoj. Hvala lijepo što ste došli ovdje. Zanima me što generacija koja treba nositi Hrvatsku i razvoj nove Hrvatske misli o ovakvim bitnim stvarima koje se danas događaju. Pa ključ vašeg uspjeha osobni i vaših tvrtki. Evo, izvolite, profesorice Dekaris, što je bilo najbitnije? Ovako, ja mislim da za uspjeh svakog čovjeka postoji više komponenti, sigurno ne samo jedna. Prva i po meni najvažnija je da zaista voli ono što radi, da je zaljubljenik u svoj posao. I ako ima sreću da uspije raditi ono što je njegov životni odabir, onda mu je sam rad na tome poslu vrlo jednostavan. Druga činjenica bez koje ne ide, koliko god da nešto voliš, ako ne radiš dovoljno, nećeš biti dobar, to je sasvim izvjesno. Znači, radišnost, kontinuirani rad u smislu da neko smatra da je dovoljno raditi 5 sati dnevno, neko 8, neko 10, neko 12 sati dnevno i naravno da jedan duži rad, ako je učinkovit, ako samo ne otkucavamo karticu kao što smo malo prije se zafrkavali kad sam došao i kad otišao sa posla, nego ako konstruktivno radim u tom periodu, to je nekakva garancija za čovjekov uspjeh. Treća stvar koja misli da je danas postala izuzetno bitna je da čovjek ne smije više biti pojedinac, da mora raditi u grupi, da mora raditi u timovima. Koji god od ovih uspjeha koje ste vi pročitali, od ljudi koji su ovdje gosti u studiju, sigurna sam da oni imaju izvrsne suradnike, da imaju ljude s kojima rade i da rade timski. Jer jedna osoba u nijednom poslu ne može učiniti čuda. Znači, moramo biti spremni raditi u timu i kad nešto postignemo, što je najbitnije, učiniti transfer znanja prema mladim ljudima, prema kvalitetnim ljudima kao što je mladi gospodin s nama u studiju. Znači, znanje koje samo drži jedna osoba ne vrijedi ništa. Znanje treba dijeliti sa mlađim ljudima i onda cijela jedna generacija novih ljudi može povući struku, u mojem slučaju medicinsku struku, naprijed, da naša Hrvatska zaživi na nivou na kojem žive danas europske medicinske struke i američke. Ja sam sigurna da je to moguće. Vi nemate, u samo jednoj rečenici, nemate problem usporedbe sa rezultatima europskim i svjetskim, mjerenje vašeg rada i vaših kolegica i kolega u svijetu. Držite da je to isto, bez obzira što je vaše sjedište u Zagrebu? Držim da je to gotovo isto. Držim da grupa sa kojom trenutno radim ima izvanredne rezultate, možda u nekim znanstvenim dijelovima rada nešto slabije uvjete, a u kliničkom radu sasvim sam sigurna da smo jednaci svjetski. Kratko rečeno, hvala. Hvala lijepa. Gospodine Milčiću, kako ste vi uspjeli, recimo, u ovih 20 godina sjajan posao sa energetskim transformatorima? Rekli ste da ste na svim kontinentima, da štedite, da radite, da ste inovativni, da ste kreativni. Da, možda za početak samo da kažem da je Končar energetski transformator i tvrtka u zajedničkom vlasništvu Simesa AG i Končara elektroindustrije DD. I
Taj joint venture, odnosno zajedničko poduzeće, stvoreno je 1. siječnja 1995. Dakle, već dosta dugi niz godina. Mi radimo u sustavu Končar i u sustavu Siemens. Siemens ima 22 tvornice širom svijeta i ova tvornica u Zagrebu je jedna od najboljih po rezultatima, po kvaliteti proizvoda. Uglavnom, to je grupa koja ukupno radi promet godišnje oko 2 milijarde eura. Kad smo počeli 98. Razmišljati šta napraviti zbog situacije na tržištu, kada su cijene proizvoda padale drastično, kada je taj pad cijena bio vidljiv da će se nastaviti, kad se pojavili novi igrači na tržištu koji su imali cijene i do 20% ispod naših, mi smo se odlučili za rezanje troškova, za ulazak duboko u procese, studiranje procesa, traženje prostora za unapređenje. Mi smo vrlo brzo skratili proizvodni ciklus za pola. Šta smo time dobili? Dobili smo da su svi problemi izašli na vidjelo, a kad problem izađe na vidljivo, to je šansa da ga možete i riješiti. Taj posao radimo kontinuirano, dakle to je jedan proces u koji smo ušli, to je kontinuirani proces poboljšanja i ja bih rekao da je to jedno od glavnih prednosti koje mi imamo. Znači što se tiče ljudi, inženjera i ostalih zaposlenika, jesu li to doista toliko vrijedni, izvrsni ljudi, kakav tim imate, što je spomenula profesorica? To su ljudi sa velikim iskustvom, sa znanjem, pazite, svi ovi uspjesi, ovo postojanje dugo godina na svjetskom tržištu ne bi moglo bez kvalitetnih ljudi. Ljudi su najveća snaga tvrtke i oni su ti koji su u stanju prilagoditi se, prepoznati potrebe tržišta, prilagoditi se svakom tržištu, pa čak i pojedinom kupcu. Da. Hvala vam lijepa. Gospodin Krpan Davor, dakle direktor proizvodnje Dokinga, dakle još jedan hrvatski uspješnik. Kakvu vi ekipu okupljate, kako funkcionirate na svjetskom tržištu, imate li probleme i kako zapravo se nosite sa drugima koji očito u toj bespoštednoj tržišnoj utakmici nude također svoje proizvode. Znam da ste došli, da ste svoje proizvode prodali američkoj vojsci, a to je velika stvar. Recite sami o tome, bolje da vi govorite. Pa Doking je tvrtka koja posluje već 20 godina. I temelj Dokinga, temelj naše uspješnosti je inovacija. Znači, vlasnik tvrtke, gospodin Majčić, krenuo je sa strojima za razminiranje i strojevi za razminiranje su nama otvorili vrata na svjetsko tržište. U tih 20 godina mi kontinuirano ulažemo u našu želju da budemo izvrsni. Iako to znamo da nismo i nikad nećemo do kraja postati, jer uvijek postoji više ciljevi ispred nas koji stoje pred vama koje morate zadovoljiti. Međutim, ulažemo u nove proizvode, ulažemo u novu proizvodnu opremu, ulažemo u nove proizvodne prostore i iznad svega ulažemo u ljude. Najveća vrijednost, kao što je rekao kolega, su ljudi. Možete imati novaca, možete imati proizvod, ali ako nemate ljude koji svojim iskustvom mogu napraviti proizvod, onda niste napravili ništa. Ali ste ili vaši djelatnici, vaši inženjeri, vaši vrhunski stručnjaci, vesele se poslu u kojem rade, dolaze radu u tvrtku i ne brine ih sve ovo što se događa? Pa ja mislim da da. Doking kao tvrtka je narasla na 150 ljudi. Sa nama su još uvijek ljudi koji su krenuli u Dokingu. Ljudi su zadovoljni sa poslom u Dokingu. Doking kao poslodavac odnaša se korektno prema svojim ljudima. Fleksibilni smo, izlazimo u susret, nastavimo zadovoljiti njihove potrebe jer smo svjesni toga da bez zadovoljnog radnika nema ni dobrog proizvoda. Hvala lijepa. Gospodin Nikola Mališ, zanima me samo kratko da nekoliko bitnih referenci, kao mladi čovjek kažete, kako ste uspjeli se doći do američkog koleža u Švicarskoj, kako vam je išlo u srednjoj školi ovdje, jer znam da ste završili i hrvatsku i englesku varijantu, da ste sad na pravu, kako to ide i kako vidite mladu generaciju danas, želi li ona učiti, želi li ona raditi ili želi da im roditelji, rođaci i ostali kupe sve pa da ne moraju se za ništa brinuti. Izvolite. Pa ovako, kao prvo hvala vam na pozivu i na prilici da se predstavim i tu mlađu generaciju. Taj cijeli put vezan za američki koleđ je krenuo biti prije 3 godine kada sam ja u 3. razredu srednje škole odlučio i polagati američku državnu maturu uz sve obaveze u školi i jezične diplome. Jer sam
nekako smatrao da mi je lakši put do nekih svojih ambicija i snova da ih ostvarim kroz čim bolje obrazovanje. S druge strane, nije da obezvređuju hrvatske fakultete, daleko od toga, ali neki programi koje bi ja tamo studirao, recimo, kod nas ne postoje, neki kolegi i smjerovi i tako. Tako da sam nakon silnih pisama preporuke, nakon pisanja eseja, prolaženja te mature i tako dalje, to je cijeli jedan postupak koji i košta i traje preko godinu dana, primljen na taj koleđ, no eto, iz vrlo pragmatičnih razloga, nedostatak novaca, nisam otišao tamo. Bilo je tu nekih ljudi koji su mi pomogli, puno više, nažalost, bilo onih koji nisu niti odgovorili. A ovo što ste me pitali za današnju generaciju, da, smatram da oni imaju veliku volju uspjeti. Oni zaista žele studirati, žele raditi kasnije. Oni žele upisati fakultete i trude se u školama, naravno ne svi. Ali jednostavno to neko okruženje u Hrvatskoj koje danas vlada, možemo reći neka depresija, mi smo stalno bombardirani lošim novostima, da smo opet evo sad u recesiji i tako dalje, možda na neki način ljude obeshrabruje. Ono što sam ja primijenio na sebe uz potporu i svojih roditelja i okoline jest to da se borim. Meni ništa neće pasti sa neba, nikad mi ništa niti nije palo s neba, tako da treba ustrajati u toj nekoj želji. Treba biti jak i treba se boriti. Ne možemo dići ruke nakon prve prepreke, to se, vjerujem da se slažete i svi sa mnom u studiju, ne bi bili ovdje gdje jeste u vašim karijerama da ste odustali na nekoj prvoj prepreci. Tako da bih htio ujedno i poručiti mladima da se bore i da ne odustaju. Zato jer mi smo upravo ta generacija, na mladima svijet ostaje i mi ćemo jednog dana, će odgovornost vas na naše leđa da pokrenemo i Hrvatsku, ali i da doprinesemo i zajednici u Europskoj uniji i daljem svijetu. Još jedna samo rečenica. Je li vam ovih dana bilo neugodno kad se ovolika strka i vika digla oko mature i takozvane težine polaganja ispita iz hrvatskog jezika? Mogu vam reći da je. Bilo mi je dosta i neugodno kao nekome koji je prije godinu dana prošao kroz cijeli proces mature, ali koji ima iskustvo iz prve ruke sa američke državne mature, koji je vrlo sličan koncept. Do sad su se stalno ljudi žalili u Hrvatskoj da mi imamo, ajmo to nazvati pojednostavljeno, sistem štrebanja. Znači, sama reprodukcija znanja na ispitima. I sad prvi puta kada je za mandata gospodina Primorca i pokrenut projekt državne mature, po prvi puta je stavljen značaj na to da se teže na izvrsnosti. I da se teže na tome da ne trebamo mi samo znati kada je rođen Marko Marulić ili neke te podatke. To su bitni podaci, ali da mi u tim pitanjima isto tako razmišljamo. Da upotrijebimo i svoju kreativnost na esejima. Da mi možda eliminiramo neke odgovore, znači neko logičko zaključivanje i tako dalje što se vani radi. Potiče se mlade da razmišljaju svojom glavom, a ne samo teorijsko znanje. I onda kad se konačno napravi taj korak naprijed, da se dođe do toga da se mladi i oslobode i pokažu u najboljem svjetlu, onda sami mladi njihovi roditelji napadnu taj sistem. Isto tako reakcija ministarstva me malo i začudila, koje je promptno reagiralo, pomalo možda čak i populistički, ali smatram da je državna matura hvale vrijedan projekt, jer on omogućava i nekome ko dolazi poput mene iz Krapine i Zagore ili nekome ko ima veze, omogućava im da se ja pokažem. Jer nisu ocjene mjerilo znanja čisto. Te 4 godine ima svojih uspona i padova. I onda imam jedan test na kojem mogu pokazati svoje znanje, upisati se na primjerice pravni ili medicinski fakultet i neće me možda zeznuti to da će neki sin doktora ili odvjetnika uzeti moje mjesto na toj ljestvici. Dakle, ja mislim da je to pravi put kojim hrvatsko obrazovanje treba ići, da se temelji na izvrsnosti i stvarnim rezultatima. Evo, hvala vam lijepa za uvod. Ja molim da zajedno s našim gledateljima pogledate sljedeću priču naše reporterke Ruže Ištuk, koja vam predstavlja jedan sjajan projekt, inovaciju, prijedlog jednog vrsnog poduzetnika hrvatskog. Pa pogledajte hoće li to netko u današnjoj Hrvatskoj prihvatiti. Režije, molim. Uprkos nebrojenim poreznim izdvajanjima građana sa željom da ovdje nastane sveučilišna bolnica, još do 95. godine je postojala nada, no tada sve staje. I evo više od 20 godina izmenjuju se razne ideje, planovi, no ovdje je stalno samo raslinje i šikara. Je li konačno kucnuo čas da sveučilišna bolnica bude obučena u novo ruho? Poduzetnik Marijan Ožanić tvrdi da jest zapušteno gradilište Zagrebačke sveučilišne bolnice namjerava pretvoriti u gradski tehnološki park. Zagreb to kaže, može i zaslužuje. Ja sam malo starinski, ali sjećam se nekih lijepih trenutaka kad sam zajedno sa tisuće ljudi, dok sam bio mlad, išao po onom potoku na Trešnjici, išao u Končar.
ja sanjam i ne srame se da kažem da sanjam trenutak kad će tisuće ljudi dolaziti na ovo mjesto, tisuće poduzetnika, mladih, pametnih ljudi koji će ovdje stvarati svoje firme, koje će ovdje raditi, proizvoditi proizvode za strano tržište, koji će pokazati da naši ljudi su sposobni, da mi imamo iza sebe i znanstvene resurse, da imamo tradiciju, zato ćemo ići kroz aveniju Slavoljuba Penkale. To je projekt koji može mobilizirati sve dobre ljude u Zagrebu. Reindustrializacija je nužna da bi nam djeca imala od čega živjeti. Tehnopolis je projekt vrijedan 193 milijuna eura. Ovdje će biti poduzetnički inkubatori koji će stvarati nove tvrtke. Da naši mladi poduzetnici koji su u fazi, tako se kaže, start-upa, imat će ovdje prostor. Ovdje će biti mjesto za visokotehnološke tvrtke, jer su tehnološki parkovi mjesto za visoke tehnologije. I od elektronike, informatike, biotehnologije. I u tom mjestu, vidite koliko ima tu prostora, će te tvrtke moći rasti i razvijati se. Ovdje će biti mjesto i za velike tvrtke. Jer gledajte, grad Zagreb nema poduzetničku zonu. Ovdje, ako neka velika tvrtka želi doći u grad Zagreb, ovdje će imati mjesta za svoje pogone. Mi moramo isto tako istaknuti da grad Zagreb ima jednu filozofiju koja mene uvijek užasava, jer se kaže grad Zagreb je preskup za industriju. Mi ne razgovaramo o industriji za boflu robu, gdje uvijek trebate onu nisko obrazovanu radnu snagu, kako možete uvijek bolju i jeftiniju naći u Bangladešu. Mi govorimo o industriji znanja. O industriji znanja koje možete vidjeti u Jankomiru, gdje se proizvode proizvodi za svjetsko tržište, gdje su najkonkurentniji proizvodi i u svijetu, zato imaju kolege tam preko 90% izvoza. Mi govorimo o toj industriji. Na prostoru većem od 200 tisuća četvornih metara ima, kaže, mjesta za sve, s naglaskom na znanje i nova radna mjesta. I za proizvodnju, poslovne tvrtke i za poslovnu školu, vrtiće, banke, restorane i što šta drugo. Od sna do realizacije je dug put. Treba vremena, novca i najvažnije treba ljudi, ali i političke volje. Grad Zagreb ima tu logistiku i na njemu je da mobilizira stručnjake i projektu udahne život. Ja u taj projekt vjerujem da u Zagrebu ima ljudi koji ga mogu realizirati. Hoće li ti ljudi dobiti priliku da na tome rade? Hoće li ti ljudi biti pozvani da to naprave? U to nisam siguran. To je izazov vlasti da se vidi jesu li oni to sposobni napraviti ili ne. Da novca ima pokazalo se već mnogo puta kroz izgradnju stadiona, sportskih dvorana i velikih shopping centara. Hoćemo mi imati grad Zagreb koji će biti okružen samo sa Westgate-ima, Eastgate-ima, ne znam koliko supermarketa ovdje raste, u njih se ulažu novci. I što će se u njima raditi? Prodavati strana roba. To znači mi ćemo se brinuti da, ja sam jedan put rekao Johan, Dietrich, Hans, kak se svi ti njemački radnici zovu, imaju posao. A ja se brinem da naši Ante, Stipe, Štefi, ovakvi, zajedno sa mojim prijateljima, mojim djecom, mojim unucima ima posao. Ja samo o tome govorim. Međutim, vjerojatno neko misli da Europa se nije zamislila da bi u Zagrebu i Hrvatskoj bila industrija. Vjerojatno se Europa zamislila da budemo mi konobari, ne znam šta, da budemo uzgajali cveće i ovakve stvari. Ja imam malo drugačiju koncepciju. Bitno je, kaže, odrediti smjer u kojemu želimo da ide Hrvatska. Jer industrija nam daje samostalnost, industrijski proizvod i mogućnost da budemo samopouzdani i da imamo svoj novac. Grčka je odličan primjer scenarija koji moramo izbjeći. Kritičarima projekta poručuje. Povrat ove investicije neće biti u najmu. Nismo mi housemajstori koji samo iznajmljuju prostor. Cijeli Zagreb je pun iznajmljivanja prostora. Ali to nije budućnost grada Zagreba. Ja mislim da bi neko iz tog mentalnog sklopa supermarketa se mogao pomaknuti da će se ovdje ne samo iznajmljivati prostor, da to neće biti težište, nego će se stvarati gospodarstvo, poduzetništvo, proizvodi, izvoziti i angažirati se svi ovaj zagrebački, a i hrvatski, i znanstveni, industrijski i ljudski potencijali. Imamo poštene, pametne i vrijedne mlade ljude kojima treba dati šansu, baš kao što šansu zaslužuje ova devastirana površina koja je 100% iskoristiva. Trenutačno je to uz skladišta prostor iz kojega se kradu transformatori, stakla i što se stigne. I to treba zaustaviti i nastaviti graditi, a vizija i imperativ nam moraju biti isključivo nova radna mjesta.
Predstavili smo u Pulsu Hrvatske jednu sjajnu Tehnopolis ideju gospodina Ožanića. Zanima me kao ljudi koji ste izravno u takvoj struci, koji rade na svjetskom tržištu, hoće li Hrvatska 2012. 2013. zajedno sa Zagrebom imati interes da, koliko je to, 1,5 milijardi kuna, 200 milijuna eura napravi? Ili ćemo se praviti glupi i gledati ovu sramotu, ovu razvalinu i ovu šikaru gotovo u sred Zagreba? Pa što se mene tiče, u svakom slučaju mora naći i sredstava i volje i želje. Činjenica da to nisu veliki novci, a novci koji se ulažu u jedan takav Tehnopolis su novci koji se ulažu u budućnost. U ovoj državi neko mora odlučiti šta će se proizvoditi, mora se proizvoditi novo nastala vrijednost, mora se ulagati u znanje i mora se konačno stvoriti država znanja o kojoj pričamo već godinama. Što kažete vi, gospodine Beličić? Naravno, sigurno da ovo sad, što sada ima u Zagreb u Tehnološkom parku koji je privremeno smješten u Končaru, u nekakvim barakama, sigurno da treba adekvatni prostor. Da li je to ovaj prostor ili nešto drugo, međutim, nama znanje treba. Znanje koje jedino, čini mi se, može biti presudno da izvuče ovu zemlju iz krize. Zanima me, je li vama kao mladom čovjeku ova ideja, dakle, kreativna, izazovna i vidite li tu da bi mladi ljudi mogli krenuti sa nekakvim malim biznisima, malim projektima u novim tehnologijama ili nečem slično? Naravno da se vidi, pa danas smo i svjedoci u današnjem vremenu uz pomoć Facebooka i ovih društvenih mreža preko interneta ima sjajnih projekata od svugdje u svijetu i upravo nam internet omogućava da iz jedne Hrvatske ima fenomenalnih ideja koje uspijevaju u svijetu. Ovo je hvalevredan projekt, ovo je konačno projekt koji pokazuje da nisu samo puka naklapanja kad se uspoređujemo sa zapadnom Europom, nekim standardima, nego da zaista ima ljudi koji žele uložiti u budućnost i u obrazovanje, ovo što ste i vi rekli. Zato jer bez obrazovanja, to mi je žao što dosta ljudi u Hrvatskoj ne shvaća, bez kvalitetnog obrazovanja nemamo niti neku svjetlu budućnost. I upravo ovakvi projekti bi se trebali financirati da se i omoguće em nova radna mjesta i da se ljudi uče i kreativnosti i da oplemene i svoju okolinu i cijelu državu na kraju. Profesorica Dekarec, kad će spora i nekreativna, ja bih rekao, Hrvatska svojim većinskim dijelom početi cijeniti znanje, obrazovanje, vrhunske vrijedne projekte, ne samo ovaj koji smo pokazali, koji je u ideji odličan, vidjet ćemo hoće li se realizirati, nego i druge projekte koje vi nudite, koje nudite svojim radom, koje nudi gospodin Milčić, gospodin Krpan i drugi u svojim tvrtkama i na svjetskom tržištu. Hrvatska očito tu mora promijeniti mentalitet. Mora, značajno. Ja sam rođena optimista, ja ne mislim da je sve loše i ne mislim da u globalu Hrvati i hrvatsko pučanstvo to ne poštuje. Na primjer, u radu kao nastavnika radiš sa studentima, ti vidiš toliko entuzijazma u tim mladim ljudima i želju za prenosom znanja, želju da to znanje dobiju. Znači, mislim da pogotovo generacija kao što je kolega koji je preko puta mene, može donijeti nove struje u Hrvatskoj. Ono što nije dobro, da možda mi srednja, ako se ja srednja generacija i starija generacija već pomalo ušla u nekakvu apatiju i da se nekad i prenaglašava taj negativizam u društvu. Mislim da su tu malo krivi i mediji i vaša struka. Ne malo, nego puno. Pokušavam biti fina, recimo. Ali dosta se naglašava, puno se reportaža, televizijskih izvješća, članaka, piše uvijek o negativnim stvarima. U Hrvatskoj ima dobrih projekata, ima dobrih ljudi. Ono što priznajem da nije dobro je da nisu na pravim mjestima. Znači, mi imamo valorizaciju i izbor ljudi koji nas vode potpuno krivi. A da imamo vrlo pametnih ljudi, vrlo stručnih ljudi koji mogu popuniti ovakvu zgradu i pomoć ovakvom čovjeku koji ima viziju, vidi se da je ulice tog novog projekta nazvao po Nobelovcima. Znači, razmišlja da to ima neku težinu cijela ta akcija koju predlaže. Nadam se da će imati sluha oni koji te novce izdvajaju, jer ja, nažalost, ne spadam u tu populaciju ljudi. Da. Hvala vam lijepa, nastavit ćemo razgovor. Naš reporter Ruža Ištuk vjerojatno već ima pripremljene pozive, e-mail poruke naših gledatelja. Slušamo, Ružo. Evo nekoliko pitanja. Za početak, Mario iz Dubrovnika pita: dragi poduzetnici, kolege, kako se uspijevate braniti i boriti sa ogromnim, tromim i neinventivnim, mrzovoljnim i poslu nesklonim birokratima u raznim gradskim i županijskim ravnateljima i uredima?
Tomislav pita zašto je zapuštena i uništena hrvatska drvna industrija. Zašto se nije spašavalo 100.000 izgubljenih radnih mjesta u hrvatskoj drvnoj branši. Čast brodogradnjino imati sirovinu, znanje, iskustvo i kapacitete, pa i tržište, a ne raditi, nedopustivo je i zločin prema Slavoniji i Hrvatskoj. Kaže naš gledatelj Pale, vaša sugovornica je navela što je važno za uspješan posao. Imati sreću, dobiti ga, voljeti ono što radiš i biti timski igrač. Ali ovoj zemlji vam je malo drugačija selekcija. Ja imam visoku stručnu spremu, magistar sam i sveučilišni specijalist, 55 godina i posao iz snova za 2814 kuna. Bruto jer... za koji sam sigurno ekspert. Nažalost, to je tako. Nemam uopće prilike pokazati svoje profesionalne i osobne kvalitete. Još jedno pitanje. Koliki je udio hrvatskog vlasništva u tvrtkama cijenjenih gostiju i prodajom Hrvatske poštanske banke mijenjali se automatski i vlasnička struktura Končara? Evo, dajem odmah riječ gospodi iz Končara i Dokinga da odgovore na pitanje kako se nose sa tromim birokratskim aparatom koji je ovdje u Hrvatskoj, kako ste na vanjskom tržištu i udjeli u vašim tvrtkama onoliko koliko želite govoriti. Izvolite. Evo, pa ja mogu reći da je Simes 51% vlasnik, dok je Končar 49% vlasnik, da je vrlo blizu. Unatoč tome što je Simes većinski vlasnik, ja se ne sjećam da je došlo ikada do preglašavanja kod donošenja nekih odluka, tako da je to, ja bih rekao, za tvrtku najbolje rješenje, izvrsno rješenje. Što se tiče birokracije, mi smo to osjetili vrlo dobro u vrijeme investiranja, naime od 2005. nadalje mi smo investirali 40 milijuna eura u povećanje proizvodnih i ispitnih kapaciteta. Bilo je vrlo teško dobiti sve dozvole, građevinske dozvole. Mi smo vidjeli situaciju na tržištu, ugovarali smo poslove bez obzira što nismo imali kapacitete da napravimo. I mi smo paralelno tražili dozvole, paralelno smo investirali, radili, izgrađivali te kapacitete da bi mogli zadovoljiti ono što smo obećali našim kupcima, dakle isporučiti opremu. Međutim, na kraju ipak smo sve skupa dobili. Trajalo je, bilo je naporno, ali dobili smo sve, sve smo legalizirali. Uspjeli ste pobijediti. Kako je vaše iskustvo? Pa, Doking je 100% hrvatsko vlasništvo, vlasnik je gospodin Vjekoslav Majetić. Nalazimo se uglavnom tako što nam je 98% tržišta izvan Hrvatske. U Hrvatskoj gotovo uopće ne poslujemo. Imali smo problema što je firma manja, što imate veće potrebe, to vas okolina manje podržava. U onom trenutku kad već postajete veći i snažniji, onda je i lakše neke stvari napraviti. U onom trenutku kad je nama najviše trebalo, onda je bilo gotovo nemoguće dobiti krediti da neko za vas nešto zna. Sada kad je recimo situacija koliko toliko normalna, recimo da to ide bolje nego što je bilo prije. Profesorice Dekaris i gospodine Mališ, rekoše neki naši gledatelji da odgovorite na pitanje koje je pročitala naša Ruža. Vi ste izgovorili što zapravo je uvjet uspjeha, ali neki ne dobiju šansu, znate? To se slažem. Ne bih željela sad ulaziti u detalje gospodinove priče, ima različitih životnih priča. Ja nekako ne vjerujem u crno-bijelu logiku, da je uvijek krivnja samo na jednoj strani. Ja sam provela dio svoga života 14 godina radeći u državnoj bolnici. Moja prva primanja su bila 100 ondašnjih maraka. Znači nisam živjela nešto elegantno i stilom života koji je sada značajno bolji. Željela sam tu očnu kirurgiju, u to sam se zaljubila, iako sam imala izvanredan prosjek na fakultetu i sve uvjete da dobijem specijalizaciju, jednostavno su ljudi uljetali ispred mene. Ja sam čekala 2 godine i 8 mjeseci specijalizaciju, iako kad sam predala svoje papire u bolnicu sam mislila zato što sam izvrstan student da ću to odmah dobiti. Prema tome, ono što te ne ubije, to te ojača. Jednostavno sam išla dalje. I jedan veliki dio svoga radnog staža sam zaista radila sa, neću reći ovako malim primanjima, ali sa malim primanjima. Ne. Onda kada je ta birokracija i državne strukture previše počele, grubo rečeno, sjediti na mojoj glavi, činiti mi životnih problema, jednostavno sam dala otkaz i prešla u privatnu bolnicu gdje sada živim financijski značajno bolje. I mislim da kvalitetnije liječim svoje pacijente zato što radim na vrhunskoj tehnologiji. Znači, ali da ne zaboravite... Ne može svako dobiti šansu, to se slažem. Ali svejedno radite od jutra do sutra i dalje.
i dalje radim od jutra do sutra. I ono što možda nisam rekla u prvom dijelu priče, mislim da je to ključna stvar, bez obzira da li imamo magisterij, doktorat, profesuru, to su nekakvih par slova ispred našeg imena koje per se ne znače puno. Neću reći da ne znači ništa, ja isto to imam ispred imena. Ali ako čovjek nije svjestan da završetkom fakulteta, specijalizacije tek počinje učit, a ne završava učit, i stalno i kontinuirano se dalje ne educira, više nije konkurentan. Možda ni ne može naći neko drugo radno mjesto ako je njegovo trenutno loše. Znači, cijeli život treba se dalje doškolovavati jer smo u sve konkurentnijem društvu. Ako nemaš nekoliko znanja, gotov si po meni. Da. Recite, gospodine Mališ, zašto u Hrvatskoj vrijede neki iskrivljeni kriteriji? Zašto oni izvrsni i najbolji na ljestvicama u različitim djelatnostima, ovdje vidite večeras doista vrsne ljude, predstavnike tvrtki koji ostvaruju svjetske rezultate, zašto su u Hrvatskoj krivo raspoređeni? Pa ako smijem prvo primijetiti iz ovih mailova, tu se iščitava jedna stvar koju ja sve više vidim i među svojom generacijom i među starijim generacijama, a to je taj pesimizam. To je to konstantno vraćanje na prošlost. To se vraća prije 20 godina, što je bilo prije 15, da ova vlast, ona vlast, ova struja, ova je meni, ovo... Ne, to nije ispravan način. I kad mi naučimo da nećemo moći promijeniti prošlost, mi na nju ne možemo utjecati. Možemo se pomiriti s njom i izvući ono najbolje iz nje. Pouku za budućnost. Okrenuti se budućnosti i u ovom trenutku sad predstaviti ovakve projekte, mučnut glavom kako naprijed, to je jedina budućnost. A ne živjeti u pesimizmu. Ovaj gospodin što je rekao, ja se slažem s vama da neki ljudi ne dobivaju priliku, ali ako je on ustrajan, recimo sada ulaskom u EU se otvara cijelo jedno tržište. Tu je konkurencija velika. To su milioni ljudi koji su, tisuće su sposobni od nas, tisuće su nesposobni. Ali ako čovjek ima tu želju u srcu da uspije, i ako stvarno to vjeruje, on će i uspjeti i prestaće raditi za tih 2814 kuna, ako se ne varam, i naći neki posao u struci gdje će imati i viša primanja i sve ostali viši životni standard. Dakle, recite, što se tiče znanja, vrijednosti, kriterija, kreativnosti, jezika koje govorite, ne plašite se konkurenciju u EU? Ne, vi osobno? Ne, ja se osobno ne plašim, zato jer smatram da čovjek jednostavno treba naučiti cijeniti sebe da bi ga i drugi cijenili. Ovo što ste me pitali za kriterije u Hrvatskoj i za tu neku moralnost kod nas, mi smo se jednostavno, ne na vlastitom primjeru možda, nego kroz primjere, kroz medije, kroz našu povijest od osnutka do ovdje, mi smo se naučili da jednostavno nečiji nečak će prije dobiti posao nego mi. I nama je to već postalo normalno. Nama su postale neke stvari normalne koje si svijet zapadni, na koji se toliko pozivamo, ne može niti zamisliti da postoje kod nas. Dakle, ta neka moralnost kod nas je iskrivljena, je jako iskrivljena i ljudi dan danas kupuju ispite na fakultetima, ljudi dan danas varaju na ispitima, što se recimo na stranim koleđima se jednostavno sankcionira izbacivanjem sa koleđa, a kod nas se oduzme test. Recimo, ti neki kriteriji bi se trebali postrožiti i trebalo bi se staviti naglasak ne samo na znanje, mi trebamo biti zemlja znanja, ali trebamo biti i zemlja nekih vrijednosti i vratiti se onim vrijednostima koje su postojale, ali sada se jednostavno gube u ovom i tempu života i kapitalizmu i tim nemilosrdnim novcima koji svi toliko žele, a možda na kraju krajeva nisu niti toliko vrijedni. Da, taj nekakav etički kodeks, bilo da je riječ o poslovnoj etici kod vas u vašem poslu na svjetskom tržištu i u vašim tvrtkama, bilo da je riječ o etičkom kodeksu u vašoj medicinskoj struci, ili da je riječ kako ćete samo govoriti znanje, ne znam, znanost, upotreba znanja koje može biti zloupotrebljeno bez etičkih kriterija, zar ne? Mene zanima koliko vodite računa o tome, dakle o sustavu vrijednosti i etičkim kriterijima, i na koji način dnevno surađujete s ljudima s kojima radite. Vašim radnicima, onima kojima ste vi šef, direktor, predsjednik uprave ili ne znam što, ili vi koji imate svoga dekana, svoga rektora, kako se prema njemu odnosite, možete li ravnopravno razgovarati. Jesu li doista ljudi, a ne ove silne zgrade, tvornice, konačno profit i najvažnija stvar i u zapravo, da kažem, zbroju svih tih da se dobije jedna ravnoteža, jedan položaj gdje se može poštivati dostojanstvo čovjeka. A raditi recimo medicinsku struku bez morala, bez etičkog
pristupa čovjeku i ljudi, suradnicima s jedne strane i pacijentima koji dolaze kod tebe, bi trebalo biti nezamislivo. Ja znam da ima slučajeva koji to opovrgavaju, da se svašta dešava u medicinskoj struci, ali vjerujem da velika većina mojih kolega radi časno svoj posao i radi možda u značajno težim uvjetima nego na nekim drugim mjestima. Bez suradnika, kao što sam rekla na početku, sve je to bez veze i sve je to zalud. Moj dan je najljepši onda kad ga provodim sa specijalizantima, sa mladim ljudima i mislim, ja se barem nadam da se međusobno uvažavamo, da jako dobro surađujemo i da imamo više prijateljski odnos nego li odnos nadređenog i podređenog. Da. Naravno da je medicina malo kao vojska, treba se znati ko zna najviše, ko zna najmanje, ali mora postojati i ta toplina i ljudskost, jedan odnos sa suradnicima, liječnicima i sa suradnicima u operacijskoj sali, mislim na medicinske sestre, tehničare. Nekad pacijenti dođu u salu i kažu pa vi se samo zezate za vrijeme operacije. Ja kažem gledajte, nemojte se brinuti. Dok je veselo to znači da je sve super. Kad zašutimo onda je frka, onda bježte iz sale. Ne? Jer zapravo kad je problem i kad su ljudi napeti onda posao ne ide dobro. Kad su ljudi veseli, vedri i kad se šale za vrijeme operacija svima je lakše. Barem većina naših bolesnika da. Tako smatra. Gospodine Miličiću i gospodine Krpan, kako kada je riječ o poslovnom moralu, poslovnoj etici? A vi malo prije skoro rekoste imate sreću da ne poslujete u Hrvatskoj ili ne većinskim dijelom u Hrvatskoj. Dakle, na natječajima vani naprosto ne možete kupiti poslove. Morate biti vrijedni, izvrsni i etični. Dakle, kako poštujete sve to? Kako uspijete sve to na svjetskom tržištu? Znači, mi radimo na svjetskom tržištu uvijek praktički na otvorenim natječajima. To su javne nabavke i tu morate biti najbolji. To ne znači da morate biti najjeftiniji. Morate biti najbolji kad se valorizira kompletna ponuda. Međutim, da bi bili najbolji, to treba neko prepoznati već prilikom nuđenja. A da bi se to prepoznalo, moramo imati određeni nivo znanja, moramo imati motivirane ljude, a motivirane ljude možete imati samo ako taj čovjek je subjekt u tom poslu. Dakle, on kreativno učestvuje u poslu, stvaranju proizvoda. Mi smo sve napravili da se tako ljudi i osjećaju. Dakle, prvo što kontinuirano školujemo ljude. Školujemo ih unutar sustava, školujemo ih vani. Mi kontinuirano učimo strane jezike. Uvijek 5 jezika. Engleski, njemački, francuski, španjolski i ruski. Jel? Zatim, ljude stipendiramo na doktorskom studiju, na postdiplomskim studijima. Transformatori, Končar transformatori, kompletno transformatori, Končar ima 3 tvornice transformatora i institut koji ima dio za transformatore. Mi smo sa Fakultetom elektrotehnike i računarstva inicirali smo stvaranje centra izvrsnosti za transformatore. Zašto? Zato jer smo smatrali da na redovnom studiju studenti ne slušaju transformatore. Imamo 3 tvornice koje proizvode blizu 300 milijuna eura, većinu toga izvoze, a mi ne slušamo transformatore na studijima. Dakle, taj centar izvrsnosti koji danas postoji, organizirao je specijalistički studij za mlade inženjere, koji traje 1.5 godine. Imali smo 2 međunarodne konferencije o transformatorima, na kojima je bilo prisutno i 30 ljudi iz svih dijelova svijeta. Zatim, na tom studiju, obzirom da je on na engleskom jeziku, on je otvoren za ljude iz zemalja okruženja, tako da su tu studirali i Austrijanci, kolege iz Austrije, Njemačke, iz ne znam, Kosova, dakle iz bivše republika, bivše Jugoslavije. Jo? Dakle, isto tako, čovjek mora biti obaviješten o svemu. Mora znati šta se događa, kuda tvrtka ide, šta se poduzima, kakvi su rezultati. Tajni nema. Svaki kvartal, svaki radnik Končara energetskih transformatora dobije jedno pismo uprave u kojem ima sve informacije. Šta se napravilo, šta se nije napravilo, gdje smo imali problema, šta trebamo napraviti u sljedećem kvartalu, kakav je rezultat, dakle, široki nivo informacija. Dakle, i povjerenje. To sve motivira ljude. Jasno. Gospodine Krpan, kako je to u Dokingu? Je li ste vi bili u situaciji, recimo, ponuditi nekome
novac da dobijete posao. Pretpostavljam da vojsci Sjedinjenih Američkih Država to niste mogli, jer očito ste morali biti najbolji. Mi smo u sličnoj situaciji, kao što kaže kolega. To su uglavnom javni tenderi, otvoreni natječaj. I vi ne možete kupiti tender, ne možete kupiti posao. Obično se dolazi predstavnici krajnjih korisnika, dolaze kod vas u kontrolu, dolaze vam pogledati kako je organizirana tvrtka, da li imate sve tehničke uvjete, da li imate znanje, da li imate ljude da bi uopće mogli ostvariti tender. Tako da, s te strane, etičnost je vani najnormalnije poslovanje. Teško je doći do kupca, međutim, jedan puta kada napravite grešku, vrlo lako ga izgubite. I ja vjerujem da niko ko posluje vani neće se ni usuditi da radi takve greške, jer vrlo, vrlo problematično iz Hrvatske osvojiti vanjsko tržište, ali lako ga izgubiti i ostati bez posla. Da, kada ga izgubite, onda nestaje i tvrtka, nestaju radna mjesta. Recite, imate li dovoljno vrijednih, obrazovanih ljudi? Imate li možda vi viška ljudi, administracije? Imate li neke koji u vlastitoj tvrtki koče vaš posao? Ili ste vi to već tijekom procesa riješili? Docking je tvrtka koja je u zadnjih dve godine narasla za jedno 50-60 ljudi. Nas je sad 150 ljudi. Tako da upravo u ovom trenutku radimo reorganizaciju, jer nam je organizacija ostala malo iza nas u odnosu na proizvodni dio i na plasman robe koju smo morali napraviti. Zahtjevi kupaca su vrlo rigorozni u odnosu na tehničke uvjete, na organizaciju tvrtke. Američka vojska ima pravo raditi kompletnu kontrolu našeg financijskog poslovanja, kontrolu našeg tehničkog odjela, našeg razvoja, i vi morate svoje poslovanje prilagoditi kompletno uvjetima koji su na tržištu. Tako da kvalitetnog kadra uvijek treba. Mi smo sad raspisali natječaj za dva tehnologa, dva kontrolora. Javilo nam se 500 ljudi na taj natječaj. Tako da... Koga ćete uzeti? Nekog po političkoj vezi ili... Ne. U Dokingu nema političke veze. Pročitali smo svih 500 molbi. Trajalo je to skoro mjesec dana. Bili su prva grupa ljudi na razgovor. Moramo odgovoriti i zabrati za drugi krug razgovora. Dobro, zanimljivo. Vidim da su vaši inženjeri ljudi kreativni, inovativni. Vidim da ste i novi automobil. Ne znam hoće li krenuti u serijsku proizvodnju. To ste isto napravili. I još niz drugih stvari radite, ali evo, da to spomenemo. Pa, automobil je stvar kojom je Docking došao u novine i u medije u Hrvatskoj. Međutim, kompletan automobil je nus proizvod našeg razvoja, kompletne električne opreme za rudarstvo u Južnoj Africi. Tako da smo samo primijenili ono što smo morali razviti za projekte u rudnicima kroma i platine na jedan drugi subjekt. Tako da... Zbog viška znanja ovo je ispalo kao hobi i dobar rezultat. Na neki način, da. Znači, što kažete vi, gospodine Mališ, kad čujete rezultate ovih vrijednih ljudi koji sjede ovdje u studiju, a koji na jedan čestit način reprezentiraju Hrvatsku u svijetu? Pa smatram da oni upravo daju nadu i da bi se možda i kroz medije, to što je profesorica spomenula, trebalo upravo takve primjere i isticati, a ne nas bombardirati negativnim novostima. Jer ti ljudi pokazuju da se može. Da se može i na pošten način i uz moralne i uz etički kodeks, da se može uspjeti, a ne da moramo imati neke veze ili rodbinske ili ovakve ili onakve. Isto tako bi samo htio reći vezano za uz moralnost na studijima. Recimo, dogod u našim glavama, nas studenata, ne bude da svaki ispit koji mi prepišemo, svako pitanje koje mi prepišemo i mislimo, e sad sam ja prevario profesora. Ne, nismo mi prevarili profesora. Profesor je tu di je, da li ja padnem ili prođem. Mi smo prevarili sebe. Jer za 5 godina, 10 godina, možda i manje, će meni to znanje faliti. Znači, upravo radimo štetu sami sebi. Hvala vam lijepo. Na trenutak samo naš telefonski znak 01-61-11-211. To je izravni broj Pulsa Hrvatske. Koliko cijenimo izvrsnost i kreativnost u Hrvatskoj, a prije toga Ruža Ištuk i email poruke i pitanja naših gledatelja. Pozdrav iz Međimurja i pitanje kako učiniti da politika počne slušati i poštovati riječ struke osposobljene za razvoj gospodarstva. Dalija Srbika kaže sljedeće. Divno je gledati i slušati vaše goste, ali vaši gosti su na čelu firmi u koje nisu duboko zaronili prste hrvatski političari. Proizvode takve proizvode s kojima konkuriraju na svjetskom tržištu i to rade jako dobro. Ali mi živimo u Hrvatskoj, zemlji gdje su zatvorene skoro svi proizvodni giganti koji su branioci određenih regija. Docking može zaposliti još 20 ljudi, ne može još 2000 ljudi, a da ne pričamo o brodogradilištima. Treba ulagati u znanje, u mlade, trebamo gledati pozitivno, ali kako ulagati u školovanje djeteta ako su oba supružnika dobila otkaz? Kako ići dalje ako je svaku poru društva ušla politika na ovaj ili onaj način?
Što je s izvrsnicima u javnim i državnim službama? Gospodine Biliću, da li su na HRT-u istaknuti i u prvom planu najbolji novinari, redatelji, scenaristi, voditelji ili urednici? Da li su svi direktori naših škola najistaknutiji profesori? Da li su svi predstojnici klinika i najbolji liječnici u datoj specijalnosti? Da li su predstojnici zavoda na fakultetima zaista svi eminentni stručnjaci iz datog područja ili za najvećeg broja njih u posljednjih 20 godina stoji politički podobnost, otac, stric, brat, kum, zemljak i tako dalje, s poštovanjem Ivan Juričić. Gospodo, ciljate u pogrešnom smjeru. Hrvatska ima jako puno pameti u svijetu. Svjetske elitne, znanstvene i tehnološke institucije su pune uspješnih ljudi iz Hrvatske. Međutim, ne možete imati švicarsku ili švedsku tehnologiju i industriju s balkanskim zakonodavstvom, pravosuđem, vladom, bankarstvom i saborom. Ja ću vam lako naći pametne i sposobne ljude, dajte mi samo civiliziranu zemlju u kojoj mogu normalno raditi. Neće ići tako, moramo napraviti sami pristojnu i civiliziranu zemlju. Ali molim vas, prokomentirajte pitanje naših gledatelja kratko, barem se osvrnute na jedno od njih. Čini mi se da je jedno bilo i na adresu HRT-a. Na kraju ću rečenicu dvije o tome. Izvolite. Ja bih se samo pozvao na vaš Tehnopolis. Da je taj Tehnopolis osnovan prije 20 godina, onda mi danas ne bi razgovarali o ovome što razgovaramo sada. Da, znači sad kad razgovaramo o njemu, već je 20 godina prekasno. Da. Ima li još komentara? Gospodin je u pravu da mi ne radimo u firmama gdje politika ulazi u pore našega života i to je točno. U doba kad smo radili u državno, ja na primjer sam radila u državnom sustavu dosta dugi dio godina i jednostavno kad je politika previše zadirala u moj život sam našla bolju firmu. Možda ne može svako primijeniti taj modus, ali činjenica da narod ima vlast kako je zabrao, znači mi moramo početi birati. Prvo se naravno moraju promijeniti zakone. Današnji način biranja naših političara je takav da biramo stranku, a ne osobu. Ali mi se moramo naučiti da biramo ljude koji zaista znaju, da se ne damo impresionirati sa bahatim nastupom, sa lažnim obećanjima. Jer mi ipak biramo svoje političare. Apsolutno, mora doći vrijeme za to. To su izravni izbori, tako, biranje osoba. Tako, biranje opet osoba. Biranje etičnih i izvrsnih. I želite li prokomentirati bilo što na ovu temu? Pa htio bih samo reći da i u jednom trenutku moramo shvatiti da je vrijeme i da drugi počnu donositi ključne odluke umjesto nas. Upravo to što ste vi rekli. Mi biramo svoju vlast. Naša vlast ne bira nas, niti ona nama apsolutni gospodar. To se nekim gledateljima možda može činiti kao mladenačka naivnost. Ja imam 19-20 godina i niti mrvicu iskustva koju vi imate u svojim karijerama i životima. Ali opet znam da sam odgovoran sam za sebe. I u svojoj karijeri, tu ima niz faktora naravno koji utječu na to, ali sam ja odgovoran za sebe i za svoj probitak. Mislim, moja borba iskreno sa financiranjem tog koleža traje već oko 3 godine, ali ja nisam odustao niti jednom trenu. I nemojte, pitanje koje se odnosilo na HRT, ja samo mogu reći, dakle u svoje osobno ime, da želim da moja Hrvatska televizija bude najbolja javna televizija u Europi, a što se tiče pitanja jesu li svi najbolji na pravim mjestima, iskreno ću govoriti, nisu. Ali nadam se da će za neko vrijeme biti. Jeste li vi željeli još komentirati? Evo, imamo 2 poziva, kaže nam režija, 2 izravna telefonska poziva. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Evo ovako, prvo bih prokomentirao, ako može, kratko, jako kratko, ovu priču HRT-u. Ma pustite HRT, molim vas, ovdje sjede izvrsni. Samo jedna rečenica. Čovjek u svom životu mora zaraditi novce. Gotova stvar. Znači, novci koji nisu zarađeni, a uplaćeni za račun, nisu novci. To je pljačka, po meni. Druga stvar, Hrvatskoj je toliko izvrsnih ljudi, toliko pametnih ljudi. Mene samo zanima, da li će se itko sjetiti, znači od svih tih sivih eminencija u ovoj državi, svih tih silnih privatnika koji vozaju Porsche, Cayenne, Grand Cherokee i tako dalje, te skupe aute, a uplaćuju ljudima 2200 kuna plaću, ostalo nešto siće, crkavice daju u kovertu, da li će se itko sjetiti te ljude pozvat na red i reći da ljudi mladi, evo jedna mala digresija samo, ja sam svog sina od 6,5 godina upravo po ljudi poslao da ga u krevet. I vjerujte mi, 45 godina, hrvatski sam branitelj, nosila spomenice Domovinskog rata i intenzivno razmišljam ići do države. Hvala vam lijepa, poštovani, hvala vam lijepa, jasno je sve što ste htjeli reći, poštovani gospodine. Imamo još jedno izravno pitanje, nakon toga kratki odgovori. Dobra večer, izvolite, Puls Hrvatske. Halo?
Halo? Slušamo vas, izvolite. Dobro večer. Ovako, prije mene gospodin puno toga rekao kao neko rješenje, a ja bih samo htjela dodati da bi bilo jako dobro i plemenito da se raspodijeli sav novac kako treba ravnopravno, onda bi bilo za nas sve. I rješenje bi bilo savršeno rješeno za sve naše probleme. Laku noć. Hvala vam lijepa. Evo, čuli ste izravna pitanja naših gledatelja. Želite li bilo što prokomentirati? Naši gledatelji traže odgovore. Kratki komentar. Naravno da svako treba biti adekvatno plaćen za svoj posao. Naravno po svojoj radišnosti i po svojoj edukaciji. Niske plaće su odraz nečeg vrlo lošeg. U našoj firmi, na sreću, svi su ljudi plaćeni kako zaslužuju i misle da su zadovoljni plaćom koju zarađuju. Gospodine Mališ, na ono pitanje gdje ovaj naš gledatelj, hrvatski branitelj, pita ko će doći jednom na kraj tim veličinama, takozvanim političkim i tajkunskim elitama u Hrvatskoj, to ste čuli, ne smijemo preskočiti, moramo dati jednu rečenicu odgovora. Ako želimo biti pravna država, onda bi to moralo biti jasno. Jasno, i tu treba krenuti, jedno će na tome na kraj stati obrazovanje. Jedno će na tom na kraj stati ljudi koji imaju znanje, a ne samo novac za sebe ili rodbinske veze. Ja u to duboko vjerujem i uvjeren sam da će se to dogoditi. I mislim, možda moramo i malo pričekati, ali na nama je donesemo neke odluke. Tu se mora naravno pokrenuti niz reformi i u pravosuđu i u sudstvu i u neovisnosti tih institucija i u medicini i tako dalje, ali te reforme treba jednom i započeti. Mi ih stalno odgađamo, mi ih već 20 godina uporno odgađamo i čim ih dalje odgađamo, tim će nam teže biti jednom kad se s njima moramo suočiti. Evo još nekoliko minuta za naše gledatelje, izravni telefon i Puls Hrvatske. Dobra večer, izvolite. Dobra večer. Halo? Dobar večer. Izvolite. Halo. Izvolite. Dobar večer, Pavićić na telefonu. Molim. Gledajte, molim vas, drugu stranu medalje te naše izvrsnosti. Konkretno Končar. Ulazimo u dućane, očekuje od nas solidarnost da kupujemo naše proizvode. S druge strane, dečki dolaze sa gradilišta, na primjer, iz sjeverne Njemačke, na večer 10 sati, nakon 14 sati putovanja, i mora raditi opet sutra u 7 sati. Šalju dečke na gradilište u Afriku, obećavaju im novce i ti novci nisu nikad isplaćeni. To su ljudi koji rade za 2500 kuna na mjesec. Koja tvrtka i koji ljudi, molim vas, budite konkretni. Firma Končar. Končar ima... Končar Energetika. To ne mogu odgovoriti, gospodine Miličiću, znate li čemu se radi, s obzirom da je riječ ovdje o vašoj tvrtki Energetski transformator. Mislim da nije riječ, što gospodin priča o tvrtki Končar Energetski transformatori. Mi naše ljude plaćamo drukčije, naši ljudi su vrlo zadovoljni, naši ljudi imaju relativno visoki prosjek primanja, tako da ne znamo o čemu se radi. Da. Ne znamo o čemu se radi. Dobro, ako je ovo točno što se tiče Končara Energetike, onda bi netko ko vodi tu tvrtku morao vidjeti je li ovo točno i odgovoriti na pitanje našeg gledatelja. To sigurno nije poziv... za Končara Energetski transformatori, to sigurno da, nije točno. Da, to ste jasno rekli. Dobro večer, izvolite, Puls Hrvatske. Dobro večer. Izvolite. Zovem iz Zagreba i sad ću baš, morate vam i reći zbog čega sam rekao da zovem iz Zagreba. Naime, gospodine Biliću, ja se nadam da vi i vaši gosti dobro znaju kako je moral i etika u Hrvatskoj postavljena od osamostaljenja Hrvatske. Pa što se tiče ovog, potaknulo me ovo pitanje ovog gospodina za Metropolis. Ja mislim da bi netko trebao prvo platiti Zagrepčanima njihove četvorne metre. Ja imam 4-5 četvornih metara u tom Tehnopolisu budućem, ako bude, jer je bio referendum s kojima su građani Zagreba odvajali sa svojih platnih lista novce. I ja vam kažem, gospodine Biliću, da u svakoj uređenoj demokratskoj državi bi grad Zagreb morao vratiti te novce građanima, jer to neće biti bolnica. Ona je na sudu, taj referendum je verificiran za bolnicu. Znači moraju se vratiti novci. Hvala vam lijepa, poštovani gospodine. Znam da ste izvajali kao građanin grada Zagreba novac za bolnicu. Znate što ja mogu reći? Budite sretni ako budete dioničar novog Tehnopolisa. Jer ovi vam vratiti novce sigurno neće. Ružo, želite li pitanje dva još za sam kraj?
Kaže naš gledatelj Niko, pozovite 5 proizvođača koji mogu kazati jesu li plasirali svoje proizvode u trgovačke sisteme, u sustave u njihovim matičnim zemljama, a ne samo u Republici Hrvatskoj, kao što su Metro, Kaufland, Bila i tako dalje. Molim da vaši cijenjeni gosti prokomentiraju ostavku guvernera Rohatinskog, u čiju izvrsnost vjerojatno nema sumnje. Zahvaljujem, Nikola. Evo, to su bila pitanja. Sam je kraj Pulsa Hrvatske. Ostalo je da zaključimo emisiju. Evo vaša poruka kao najmlađeg gospodine Malić. Želite li komentirati gospodina Rohatinskog? Kao što ste vidjeli, politički model, aktualnu vlast i bilo što uz vezano u svih 20 godina nismo htjeli. Ovdje sjede ljudi, izvrsni ljudi, ja bih rekao ljudi nove Hrvatske. Izvolite. Pa tako je, sjede ljudi nove Hrvatske i smatram se dijelom toga. Žao mi je što to neki u Hrvatskoj ne prepoznaju. To mi je jako žao da to nije u našem mentalitetu, da većinom jadamo, a ne poduzimamo ništa. Ostaje nam da se borimo. Nama niko neće riješiti naše probleme, nama novci neće pasti sa neba, nama neće pomoći ako vi u 14 sati prođete centrom grada Zagreba, to su puni kafići, ljudi od 30, 40, 50 godina. Istina je da oni možda ne mogu naći posao, ali imaju novaca i za kavu i za sve ostalo. Treba se malo trgnuti. Recimo, bilo je nedavno, 60 radnih mjesta je bilo ispisano u jednoj firmi, prijavilo se 4 ljudi, ostatak se nije niti prijavio. Tako da trebamo početi prihvaćati odgovornost sami za sebe i početi se truditi sami za sebe. Evo, nadam se da će vas većina poslušati. Gospodine Krpan, vaša poruka, rečenica dvije. Hrvatska država znanja. To je jedini način da se izvučemo iz situacije u kojoj jesmo. Ulaganje u proizvodnju, u nešto što stvara novo nastalu vrednost, a ne ulaganje u supermarkete i te stvari, to je jedan način na koji možemo izići van iz krize. Ali gospodine Krpan, svi živi obećavaju, sjetite se, neću spominjati te silne izbore. Proizvodnja, kad dođu na vlast, ni p od proizvodnje. Nakon izbora trebaju nastaviti pričati o proizvodnji. Prije izbora svi imaju puna usta proizvodnje, a pola njih ni ne zna što je proizvodnja. A recite, ova varijanta sa ovim silnim supermarketima u Zagrebu, okolo Zagreba i širom Hrvatske. Pa dobro, hoće li to konačno neko reći da je riječ o zapravo pranju novca, legaliziranju novca i onda zatvaranju tih trgovačkih centara i ostanku, nestanku radnih mjesta gdje ljudi koji su dobivali 2-3 tisuće kuna nemaju više nitu? Vjerojatno da je to tako. Svaki od nas ima više kvadratnih metara u supermarketu nego što ima doma u stanu. Vi ćete radije ulagati u proizvodnju i energetske transformatore nego se baviti ovim koliko ćemo trgovinskih lanaca imati, gospodine Milčić. Naravno, ja bih rekao ovako, da mi živimo u zemlji u kojoj živimo, da se naš pravni sustav i kompletno želi prilagoditi i prilagođava se Europskoj uniji, da je to jedan proces i ne treba očekivati i ne treba biti uvijek razlog za neuspjeh da ne valja država. Mislim da ljudi trebaju shvatiti da se okrenu sebi, da se okrenu svojim mogućnostima i da ja tvrdim ovako, da u svakoj tvrtki ima novaca previše. Jednoga treba prepoznati. Taj novac nalazi se u gubicima, taj novac se nalazi sve okolo. Jednostavno, ljudi to ne znaju prepoznati. Prepoznati i znate koliko je u industriji, recimo, gubitak koji je statistički i do 20% ukupnog prihoda. To je strašno veliki novac. Jasno. Evo, za kraj, jedna rečenica Ruži Ištuk i dvije rečenice profesorici Dekaris. Izvolite, Ruž. Zvijezdana iz Zagreba kaže sljedeće. Prihvaćanje i prepoznavanje važnosti kontinuiteta rada, upornosti, ulaganje u znanje i znanost, stvaranje uvjeta za kvalitetno školovanje naših mladih posredstvom kvalitetnih školskih programa trebao bi biti putokaz mladome naraštaju. Nažalost, društveno ozračje u kojemu živimo, ozračje u kojemu se ne vrednuje kreativnost, rad, poštenje i znanje, nije stimulirajuće. Poremećen sustav vrijednosti potpomognut golemom medijskom promidžbom, umjetno stvorenih idola bez kriterija, promoviranje virtualnog svijeta, obezvređivanja prosvjete obitelji i učitelja predstavlja golem problem u odgoju djece i mladih. Dok to ne osvijesti, još ćemo se dugo baviti takvim i sličnim temama, tražeći i tragajući za odgovorima. Hvala lijepa, profesorica Dekaris. Da je situacija u zemlji dobra, nije. Ali nemojmo zaboraviti, na primjer, gubitnik Drugog svjetskog rata, jedna Njemačka. Tamo postoji izjava koja kaže, mi smo izgubili rat, ali ne pamet. Znači, i mi ako ne izgubimo pamet, koliko god da nam je... Mi smo dobili rat, domovinski rat, a izgubili pamet. Pa, vi ste to rekli, ali... Dobro. Ali, dok god imamo pameti, dok god želimo raditi,
neko ko je mlad i zdrav, ja ne vjerujem da ne može zaraditi za svoj život. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa na sudjelovanju. Doista sam počašćen što ste sjedili u Pulsu Hrvatske, što ste bili primjer i uzor drugima u Hrvatskoj, što to ćete vjerojatno biti sutra. Hvala poštovane gledateljice i gledatelji. Najavljujem sljedeću temu, sljedeći ponedjeljak u 20.35 uživo u Pulsu Hrvatske. Kako su nastajale nove hrvatske tajkunske i glembajevske klase i kaste i u šiju potporu. Hvala vam lijepa, gledajte nas na internet stranicama hrt.hr, ostanite uz program HTV-a.